počinjemo oranje jedne parcele koju ću vam sad evo izbaciti koliko izgleda njenu površinu. Trenutno je 10 do 7, vidimo koliko će to uzeti vremena, odnosno koliko će oranje trajati. Nakon 5 minuta ovoliko smo uspjeli uzorati. Za nekih 15 minuta više od pola njive je završeno. Je nešto dosta mokro, vidi se da ima vode. Ovdje je baš mokro, vidi se i na brazdi. Mislim, vidi se stojača voda da je tu dovoljno da traktor ispadne iz brazde do kore.
uspio je proguliti ovaj put. Evo, nakon nepunih pola sata ostale su još samo uvratine da se završe. Mislim da je to kraj, tačno pola sata je prošlo. To je to, idemo dalje. Započinjemo frezanje, ovo je priprema za sijanje kukuruza, ovdje ćemo kasnije sijati silažni kukuruz, ovdje i na ovoj parceli do. Evo kako izgleda njiva nakon razbacivanja stajnjaka, prošlo je možda nekih 2 sedmice. Bilo je dosta kiše i vrijeme je, evo, početkom maja da posijemo i kukuruz. Ovaj dio njive ću ostaviti za kasnije. Prvo ću završiti ovaj ovdje trokut, budući da njiva nije pravilnog oblika. Ovo će biti spremno već nakon ovog prvog prohoda jer je zaista veoma sitno. Freza radi običan posao, inače ide se veoma sporo kako mora za frezanje. Tamo dio njive svakako je u dosta većoj strani, pa će se pokušati frezati samo nizbrdo, a s ove strane izlaziti uzbrdo. Evo, ovaj dio njive je skoro gotov. Vidi se kako traktor nosi na donju stranu, da strana postaje sve veća, odnosno nagiv je sve veći i veći. Sad vidim da smo možda napravili grešku time što smo postavili veću pastiricu, odnosno čobanicu kako je mi zovemo. Sad zbog nje ne možemo izlaziti van njive, ali nekako ćemo se ovdje snaći. Ovaj dio njive je isfrezan, pripremljen. Sad konačno može prijeći na ovaj dosta duži i ljepši dio. Sada vidimo kakav je uzbrdo. koji ostaje.
do ovog dijela tu gdje ja stojim, a onda gore postaje sve veći nagib. Kao što vidite, ovce pasu područnom. I ovo će uskoro biti gotovo, pred kraj je sami. Evo ga, imamo još ovaj ovdje prolaz i ova njiva je završena. Evo ga, ovo je sad finalni prolaz. Neće biti potrebe prolaz drugi put, budući da se zemlja uredila perfektno.
tamo ide priprema za sijanje one njive, a ovdje sijemo kukuruz i to vidite kako to ide, moramo sijati u rikverc budući da gore nema mjesta za okretanje ili za pravljenje uvratina, kasnije to kupljenje i siliranje bilo dosta teško, zato radovi moraju biti uzbrdo i nizbrdo zapravo. Ovdje imamo jedno mokro mjesto gdje se nije uspjelo spremiti kako treba, pa vidim sad ovdje da mu je napravilo problem. Ostaje nam posijati još ovaj ovdje trokut, dosta kraći dio njive, time ćemo završiti sijanje ove parcele, a onda nam ostaje sijanje one dolje. Ovdje će sad pokušati izvući uvratine. Upravo završavamo i sijanje kukuruza, a ovo ispod će biti silažni kukuruz, a iznad će biti kukuruz za branje, za lične potrebe nešto vrlo malo. Mislim da je to. Hvala puno na gledanju i lijep vam pozdrav.